Hvala Ježiš Marija svima. Moje ime je Marin Ševo. I moji bližnji se znaju sa mnom šalit da sam dosta direktan. Blag, ali direktan. Pa šta karte na to da krenem odmah direktno i odmah onako u glavu sa ovom temom? Jeste za? Ok. Knjiga Postanka, prvo poglavlje. Bog reče, načinimo čovjeka sebi slična, na svoju sliku, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim, stoci, svoj zemlji i svim gmizacima što gmižu po zemlji. Odma u prvom poglavlju knjige Postanka Bog nas stavlja u odnosu na sebe za upravitelje. To vidimo neka gospodari ribama, morskim pticama, nebeskim, svoj zemlji. I za početak, ovo je odnos između Boga i nas. Između vlasnika, Bog je vlasnik, i nas kao upravitelja. Ekonomskom riječnikom ili riječnikom poduzeća, vlasnik upravitelj, vrlo jednostavno. I po ovim našim vjerskim krugovima, zajednicama koji imaju preznak molitvene i to, ovo se može činiti kao nekakva tabu tema. Šta se ima ovdje govoriti o novcu, o materijalnom, o vremenitim dobrima. Na nas, za nas je samo da molimo, dižemo ruke, slavimo i tako dalje. No, da razuvjerimo takve ljude, Biblija u otprilike 500 redaka govori o molitvi. U manje od 500 redaka govori o vjeri. A šta mislite, na koliko redaka govori o novcu i o posjedu? 20. Tako je. Na više od 2350 redaka govori se o novcu i o posjedu. Da se malo opustimo, pošto smo krenuli jako, i vi i ja, više ja nego vi, Povući ću jednu paralelu sa jednim filmom, jednom knjigom. Mislim da većina vas je možda upoznata. To je film ili knjiga Hobbit. Koliko vas je gledalo ili čitalo? Ok, ajde. Polovina. Daću jednu novu perspektivu koju, iako ste gledali i čitali vi, vi koji niste, dobit ćete jednu novu perspektivu, a i vi koji jeste, dobit ćete jedan novi uvid pa kasnije ćemo onda proći, povući ćemo da ne otkrivam što je, što je, s čime polačimo tu paralelu. Naime, u, tom, u toj knjizi, u tom filmu Hobbit, taj Bilbo, znači Hobbit je neki mali čovjek, rasta kao patuljak, dobio je poziv. Dobio je poziv vođe puta, Gandalfa, da idu osvojiti zajedno sa patuljcima jedno davno izgubljeno kraljevstvo i jedan od tih patuljaka bi trebao vratiti vratit kao svoje kraljevstvo u, u svoj posjet, te su trebali e, tog malog hobita da odradi jedan posljedž za, za njih. I tako, ovaj, na početku taj e, hobit se malo nječko bi i ne bi, ali ok, krenuo je na put. Na tom putu susreli su se s mnogim dogodoštinama, s nadmudrivanjima, zagonetkama, sa borbama, s različitim i zlim likovima, ali i s dobrim likovima, da bi na kraju stigli do te gore u koju su trebali ući i gdje su trebali naći taj dragulj koji je trebao biti kao zatok tog patuljka, je to trebalo biti nešto čime će on vratiti to svoje kraljevstvo. Kada su ušli u tu goru, jedna stvar je bila zanimljiva i to je ona završna stvar koja je čekala tog patuljka a to je suočavanje sa materijalnim odnosno ta gora vam je bila puna zlata i dragulja svakovrsnog nakita što želim time reći taj patuljak koji je prošao sve te nedaće koji se susreo sa svačim na putu bio je kušan i na materijalno. I u filmu je to odlično prikazano, onako on tetura, razgovara sam sa sobom, govori sam sebi, ovo je sve moje, neću ovo s nikime dijeliti, jer jer ti koji su išli s njime na put su isto trebali dobiti dio tog bogatstva. I paralela koju bih htio podvući nalazi se u Mateovom evanđelju, četvrtom poglavlju. Džavo ga onda povede na goru, vrlo visoku, i pokaza mu sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu. Pa mu reče, sve ću ti to dati ako mi se ničice pokloniš. Tada mu reče Isus, odlazi Sotono, ta pisano je, gospodinu Bogu svom se klanjaj i njemu jedinom služi. Znači sam Isus je bio kušan na materijalno, treća kušnja. Ja bih se osudio reći to je jedna od ultimativnih kušnja. Jer ajde ponovo ovu priču koju sam ispričao. Koliko nas se sucrilo sa tom pričom? Koliko nas je prošlo tu priču? Poziv, imali smo poziv. Obratili smo se. Neki prije, neki kasnije. Koliko, koliko, koliko kušnji smo prošli kroz život, koliko, koliko, ćemo ih još proći. Braćo i sestre, nemojte se zavaravati. Kušnja na materijalno dolazi. Kod nekih možda već je bila, Volio bih da ovo predavanje shvatite osobno. Znači da bude personalizirano za svakog od vas. Zašto? Zato što ima nas različitih životnih dobi. Ima nas različitih stalaža. Imamo različite obveze. Na kraju krajeva ima nas i muških i ženskih. Imamo različitih karaktera, naravi. Zato neko od nas će se pronaći u jednom dijelu, neko će se pronaći u drugom dijelu. I nemojmo se zavaravati, evo, pošto smo mi molitvena zajednica, preznak molitvena, živimo duhovno. Možda pohađamo o svetu misu svaki dan. Redovit sakramentalni život, ispovjet, sveta pričest. Nemojmo misliti da smo imuni na ovu kušnju. Ponavljam, sam Isus je bio kušan na materijalno. I ko će mi od vas reći da ga taj duh materializma polagana ne osvoja? Sad se pitate zašto? Zato što je on perfidan. Lukav je. Strpljiv. Raste u nama. Buja. I kad najmanje očekujemo, bam! Već smo u zamci. I vam jednu priču, možda su joj neki gledali, ali evo uskratko. Postoji jedan vitez u jednom dalekom selu koji je bio određen da čuva to selo od napastnika kada dolaze. I svaki dan je trenirao, Pr trenirao je po par puta dnevno i navečer kad bi odlazio u svojoj kući, prolazio bi kroz to selo, mahao bi mještanima, oni bi njega, oni ovaj bi njemu mahali, sjeo je svoju sobu, i pripremao se za sljedeći dan. Brusio je svoj mač, laštio ga. I tako prolazili su dani i tjedni mjeseci. I jednog dana kad se vratio u svoju sobu, tako završio je sa laštanjem i odjednom iza njega se stvori duh. Ako na prvu on se e, strese, onako gledaš tko si ti, uzme svoj mač. Ali vidio da je taj duh bez nekakvog ni osmjeha, niti je namrgođen, baš onako bezličan. I pita ga tko si ti. I on kaže, ja sam duh gledanja. Ja sam duh pogleda. I mogu ti pokazati sve ono što ti želiš vidjeti. Vite hm, se onak smiješi, dobra, ajde, da vidimo to, da vidimo tu tvoju moć. I taj duh, Mites njemu kaže, ajde pokaži mi konje na kraju sela, ono štalu. I on pokaže. I stvarno u oblačku se pojavi ta slika, onako zorna slika i zadivi se Vitez kao uh, super. Kaže Vitez, ajde, idem ga isprobati još jednom. Daj mi pokaže najljepšu ženu na svijetu. Duh mu pokaže najljepšu ženu na svijetu. I zadnje što je tražio Vitez, daj mi pokaži najmoćnijeg, najsnažnijeg Viteza na svijetu. I Duh mu pokaže, onako v vitla mačem dobro se mora. I kaže vitez, ok, dosta sam vidio, ne trebaš me više, neće više ništa gledat, možeš ići. I njemu duh kaže, ma ću ja tu u kutu tvoje sobe, neću ti smetat. Pa kad ti poželiš, možeš pogledat. Prolazili su dani i vitez je nastavio trenirati još jače, još snažnije, no polako, s vremenom, krenuo je preskakati jedan trening u danu Zašto? Da bi došao u svoju sobu i da bi pogledao nešto što mu je bilo na srcu, odnosno što mu je pokazivo duh pogleda. Prolazili su tjedni, mjeseci. Intenzitet treninga se smanjio, vitez je pao u svojoj fizičkoj snazi, da bi na kraju, kroz par godina, uopće ne bi trenirao i ostavio svoj mačita. Tamo negdje u kutu, svoje sobe da skuplja prašinu. Prošla deset godina. Odkucala je ponoć i duh se počeo onako smijat. I sad, vites normalno, opet se streso, kao, zašto se smiješ? Kaže duh, moj posao ovdje je završen. I sad ga gleda kao vites, kao, pa kako misliš da je posao završen? kao kositi kaže duh ja sam samo oličenje zla ja sam sotona i moj zadatak ovdje je bio da te spriječimo u tome da ti treniraš i da postaneš snažan zašto zato jer će večeras demo napast selo koje si ti trebao branit i sve on duše koje su u tom selu pripašće meni Video završava sa ta poruka koja je završava sa tekstom Pakao jest mjesto gdje se sadašnji ti susreće sa onim što si mogao postati. Perfitna lukava, strpljiva igra našeg neprijatelja dovela je tog viteza do dna. Isusov odgovor gospodinu Bogu svome se klanjaj i njemu jedinom služi. To treba biti odgovor na duh materializma. A sada se vi zapitate kome se vi klanjate. Ko je vaš Bog? Evo nazvao sam ovo dobo u kojoj mi živimo. ja skupa s vama, doba zlatnog teleta. Znate što je u starom zavijetu bilo zlatno tele, kako su se Izraelci nakon što ih je Bog izveo, ipak to im nije bilo dovoljno, ni mana s neba, nego su se klanjali liku dijelu zlatu tom zlatnom teletu kada smo još na ovoj temi odnosno u ovom dijelu predavanja volio bih pred vas staviti tri činjenice tri činjenice koje su u današnjem svijetu prva činjenica naš stav o novcu utječe na naš odnos s Bogom. Kako? Pa ako svoj novac trošimo po biblijskim načelima, produbljuje se i naš odnos s Kristom. Ali ako nam je na prvom mjestu zarada, lijepe, skupe stvari, komoditet, onda se trebamo zapitati. I tu bih odmah napravio razliku između naših potreba i naših želja. Potrebe možemo imati potrebe za hranom, za pićem, za mjestom stanovanja. Sve ostalo su želje. Ok, ja želim odrezak za ručak. Želim novi, bolji auto. To je želja. Želim novu markiranu odjeću. Želim nove tenesice, novu torbu. To su želje. Isus u Lukinom evanđelju kaže, ako dakle ne bijeste vjerni u nepoštenom bogatstvu, tko li će vam istinsko povjeriti? I pazite, Isus ovdje uspoređuje naše postupanje s novcem s našim duhovnim životom. Znači, ako ne bijeste vjerni u nepoštenom bogatstvu, tu se odnosi na materijalno, tko li će vam istinsko povjeriti? Kako će imati taj duhovni život? Kako će imati taj život vječni? Upravo ta misao nas dovodi do druge činjenice, a ona je naš posjet teži tome da izgura Boga s prvog mjesta u našem životu. Jer ovo je pali svijet. I naš posjet stvarno teži tome. Pogledajte sebe, pogledajte oko sebe. Kaže opet Isus u Mateo Evanđelju. Nitko ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti ili će uz jednog ga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Braćo i sestre, nemoguće je, makar i malčice, ali nemoguće je služiti novcu i Bogu istovremeno. Jedan primjer iz 12. stoljeća. Svi znate za križarske ratove, i križari, odnosno vojnici koji su bili tada slani na Bliski istok, su prije polacka na puce trebali krstiti. I oni bi vam se krstili tako da bi se cijeli uranjali u vodu, no ono što nisu htjeli pustiti, što nisu htjeli dati pravo Bogu, je mač. Tako da bi vam se krstili sa mačem iznad vode. U smislu, ok, gospodine, ti imaš imaš cijeli moj život, imaš cijelo moje tijelo, ali mač mi ne diraj. Ja ću s raditi što ja hoću. E sad da se stavimo u ovo današnje naše vrijeme. Ok, na našem krštenju majka i otac za nas više manje ovaj, govore kako ćemo živjeti, da ćemo živjeti u sladu sa uh, kršćanskim katoličkim naukom. No, koliko od nas kaže, ok, gospodin, predajem ti svoj život, predajem ti svoje veze, predajem ti svoju obitelj, predajem ti sve, ali novac mi ne dira. A ja znam raspolagati s novcem. Ja ga znam najbolje trošiti. Zašto? Zato što sam ga zaradio. Ja sam ga zaradio svojim snagama. I društvo u kojem živimo kaže upravo to. Ono što imaš pripada tebi i jedino tebi, i jedino ti određuješ njegovu sudbinu. Sveta nam kaže ono što imaš pripada Bogu. On, svemoćni, živi Bog, drži sve događaje u svojoj ruci. Prošle tjedan, negdje na sredini tjedna, čitali smo u Lukinom evanđelju prispadobu o bogatom čovjeku kojemu zemlja obilno urodi. I što on čini? Već je popunio svoju svoje smočnice, svoja spremišta, sve, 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 već popunio. I kaže on sebi, ma ništa, idem srušiti te stare smočnice, stara spremišta, parafraziram, i napravit ću nova. Kaže gospodin, bezumniće, još večeras duša će se tvoja tražiti. A ono što si pripravio, čije će biti? Tako biva s onim koji sebi zgrče blago, a ne bogati se u Bogu. Možda jedan moj primjer. Upravo na ovo. Dok sam bio srednja škola, tamo negdje završetak, još nisam bio obračen. Ovaj, Uvijek sam rekao sebi do 30. 40. tako u 30. godinama obogatit ću se i bit ću ko ovaj <laughs> bogati uh, čovjek, lagano ću uživat, jest, pit i tako dalje. Moram vam reći da se to ostvarilo, ali ne u ovom smislu. Ostvarilo se, ja sam sad 25 godina se obogatio, sad imam 33. Sad 25 godina sam se obogatio, znate kako? Sam se preobratio. I počeo sam se bogatiti u Bogu ja vam kažem, braćo i sestre nema većeg bogatstva. Socijalni nauk crkve, točka 329. Sveti Vazilije, crkveni otac, kaže, bogatstvo je poput vode. Vode koja izvire sve čistija iz Vrela ako se iz nje često vadi, no usmrdi se ako se vrelo ne rabi. Jeste razumjeli? Ova točka iz Socijalnog nauka crkve vodi nas do treće činjenice a to je da mnoge se stvari u životu vrte oko novca. Objektivno je to tako. Koliko vremena provedemo na poslu? Idemo na posao da nešto zaradimo. Nakon tog posla idemo da to potrošimo. A koliko vremena provedemo u molitvi da bi pitali na šta treba potrošiti? Evo da vam još jedan primjer. Inače, ne znam, sam neko, ja sam ovaj, izraziti filmoljubac, pa ovaj, mislim bio nekad, sad evo treći djete na putu, ne prezahtjevna žena, ali ovaj, ne stignem baš ovaj, toko gledati filmove, ali ono što je dobro pogledam. Ne znam koliko vas je gledao film Obitelj Jones. Uglavnom radi se o klasičnoj američkoj obitelji, majka, otac, i gdje se sele, doseljavaju se u jedno novo naselje, to je jedno dobrostojeće naselje, Dobre kuće, okućnice, bankari, liječnici, financijski savjetnici ovaj, su im susjedi. I znate kako je to tamo u Americi, sad ne znam možda je i ovdje negdje po kvartovima, ovaj, čak i kod nas isto ovaj, zna bit da susjedi dođu eh, dosi, eh, ovaj, dobrodošlicu poželiti ljudima. To je novo, novo pridošlo obitelji i tako su se jel, susjedi iskupili. Uglavnom oni su se upoznali. Ali odmah na prvu sučedima ima je vidjelo se da ta obitelj Jones ima najnovije stvari. On ima najnoviji auto. Žena ima najnoviju peglu, ima najbolju kuhinju, najnoviji set posuđa, mali ima najnoviji kompjuter i tako dalje i tako bliže. I sad, protekom vremena, njima se isto kao čovjek on je nekakav marketinški stručnjak, ja sam bankar, pa mogu si ja ovo priuštiti. I krenu oni tako, evo, ovaj zobi novi auto, ovaj uzme kredit i kupi auto. Žena uzme kredit, kupi ovo. Ali, taj tata Jones dođe za par mjeseci s novim autom. S novim autom, s novim ovim. Ok, sad se prilijepi drugi susjed. A, mogu i ja to imati. On je liječnik. I to ide sve prema uh, vrhuncu, i lagano se sad spuštamo prema raspletu filma. Da bi na kraju se snazalo na filmu da ta obitelj Jones je obitelj, ona je glumi obitelj. Odnosno, marketička kompanija je angažirala njih da glume sretnu obitelj, dajući im proizvode koje su najnoviji na tržištu, od firmi koje plaćaju tu marketinšku kompaniju. Zašto? Da bi zaradili na ostalima. I ovo možemo usporediti sa prošlim predavanjem, ono što je Matija rekao o filmu Social Dilema. Društvene mreže, Instagrami. Ne želim ovdje nikog javno prozivati, ali taj duh pogleda nije ništa drugo nego da nas vodi duh materializma jer što više gledamo to više nešto želimo a šta smo rekli šta su želje a šta su potrebe društvo u kojem danas živimo kaže stvaraj dugove kad god i kako god poželiš uzmi sada plaćaj kasnije bog nas upozorava na zaduživanje zašto zato da budemo slobodni nije to zabranjeno možemo se mi zadužiti ima načina na koji se možemo zadužiti i, i kada je to e, i poželjno zadužiti se ali to nije tema sad to je malo opširna tema opširnija bog ne žele se da zadužimo kako bi on bio na prvom mjestu jel vi kad ste zaduženi kad ste u kreditu pa o čemu razmišljate o bogu <laughs> ne o vraćanju kredita kako da namaknete još novaca? Pa daj još jedan posao, pa daj ovo. Pa evo samo ću odraditi i ovu subotu. Neko će nedelju. Nažalost, to je društvo u kojem danas živimo. Ali socijalni nauk crkve opet nam daje jedan odgovor. Naime, Kršćansko je spasanje cjelovito oslobođenje čovjeka. Oslobođenje od potrebe, ali i u odnosu prema samom posjedovanju. Pazite, sad citira svetog Pavla u prvoj Timoteju. Zaista, korijen svih zala jest srebroljublje. Njemu odani mnogi lutaše od vjere. Ovdje crkveni oci ustrajavaju na potrebi obračenja i preobražavanja savjesti vjernika. Više li nego li na nuždi promjene društvenih i političkih ustroja njihova doba. Znači, više se apelira na čovjeka da se čovjek promijeni. Ne politički i ekonomski sustav, on će doći, ali prva promjena, unutarnja promjena, kreće od nas. i oni potiču onoga koji se bavi ekonomskom djelatnošću i posjeduje dobra da na sebe gleda kao na upravitelja onoga što mu je bog povjerio knjiga postanka Kako ne bi ostalo samo na ovom, evo i e, par rješenja koja možemo poduzeti, odnosno par istina koje možemo prihvatiti počevši od danas. Prvo, moramo razgraničiti taj odnos vlasnik-upravitelj. Vlasnik, Bog, ima svoje odgovornosti kao Vlasnik. A mi kao pravitelji imamo svoje odgovornosti. Tri važna područja Božje odgovornosti. Prva, Bog je vlasnik. Gdje to vidimo? Psalam 24. Gospodina je zemlja i sve na njoj. Levitski zakonik Moje zlato, moje srebro, riječe gospodine nad vojskama. Pak psalam 50. kaže, ta moje su sve životinje šumske, tisuće zvijeradi u gorama moji Bog je vlasnik. I ako priznamo Boga kao vlasnika, svaka naša financijska odluka postaje duhovna odluka. Tada više nećemo pitati gospodine šta da radim sa svojim novcem, nego gospodine šta da radim sa svojim novcem. Imam dva odlična primjera, onako malo su i smiješna, komična, ali... E, dva čovjeka, evo, su se to je, te materijalne navezanosti i sad prvi je kupio auto. Naravno nije ga kupio na dug, kupio je auto i vozio se s njim par dana i neki mladi se zaletio njemu u vrata i napravio rupu. I sad on izlazi van i kaže, gospodine, ne znam što ti je ovo trebalo, ali ova rupa ti je stvarno velika. A kaže drugi, još komični, kaže, ovaj, izgorila mu kuća. Kaže on, gospodine, pa kuća ti je izgorila. A dobro, ajde, jedna odgovornost manje za mene. E to su primjeri kad je čovjek skroz nenavezan. Naravno, vjerojatno su imali nekakva osiguranja. Tako dalje, tako bliže. <laughs> Ok, drugo važno područje. Znači, prvo, Bog je vlasnik. Drugo, Bog vlada. Opet, psalam 135. Što god se gospodinu svi, svidi, to čini na nebu i na zemlji. Izaja 45. Ja gospodin, ja sam gospodin i nema drugoga. Ja tvorim svjetlost i stvaram tamu, ja stvaram sreću i dovodim nesreću. Ja gospodin činim sve to i pošto bog vlada ponekad ponekad a nekad i stalno kod nekih dopušta teške okolnosti iz tri razloga prvi kako bi ostvario svoj plan s nama sa svakim ponaosob gdje to možemo najbolje vidjeti stari zavjet knjiga postanka josip egipatski prvo bio je najomiljeniji, najomiljeniji od strane oca, braća su ga prodala u roblje. Kasnije uspio je izaći iz tog roblja, bio je peharnik, nije htio spavati sa upraviteljevom ženom, poslan je u tamnicu da bi na kraju Bog izvuko, izvuko iz tamnice i postao je drugi najmoćni čovjek u Egiptu. I tada je on spasio i ljude od gladi i svoju obitelj uz to. znači bog je ostvario svoj plan josip mu se samo predao drugi razlog zašto gospodin dopušta teške, osobne, teške okolnosti je da bi oblikovao naš karakter bog ne može stvarno upotrijebiti ljude sa svim njihovim sposobnostima sve dok ih netko nije doista povrijedio neke lekcije o pouzdanju u boga i blizini s njim možemo doživjeti samo ako smo prošli i doživjeli teška vremena sveti pavao u riljanima kaže na to mi se dičimo i u nevolji jer znamo nevolja rađa postojanošću postojanost prokušanošću prokušanost nadom i evo opet ću citirat stari zavjet, Abrahamova kušnja. Kad je bilo najgore, Abraham je ipak ustrojao. Ustro kušnja naše zajednice, vjerujem da ste većina vas, ako ne i svi čuli, za, oni, za onaj okršaj sa neprijateljem. To su bila gadna vremena. Mnogi ovdje mogu to posvjedočiti. I jedino za što smo se tada mogli primiti je za gospodina. Šta gospodin kaže danas? zato gospodin oblikuje naš karakter kroz nekakvo poniženje. Ako mu se ne želimo predat. Ako smo i dalje u nekom području oholi. I treći razlog, da bi ispravio svoju djecu. Vi mi koji smo roditelji znate ovaj, da djete i kad želi nešto, a ne može to dobiti, opet ovaj, ustraje u tome, ali, ali, to nije dobro za njega. I vi znate da to nije dobro za njega i naravno da ćete ga ukoriti. Zato u Hebrejima kaže, jer koga gospodin ljubi, ono ga i s tegom odgaja. Šiba sina koga voli isprava se doduše čini da nijedno odgajanje nije radost nego žalost ali onima koji su njime uvježbani poslije donosi mironosni plod pravednosti i treće područje božje odgovornosti bog brine za nas matej šest tražite najprije božje kraljevstvo i pravednost njegovu i sve ostalo će vam se nadodati isus hrani više od pet tisuća ljudi sa dvije ribice i pet kruhova bog brine za nas samo što nas muči muči nas što je bog u isto vrijeme predvidljiv i nepredvidljiv zašto predvidljiv kad je u pitanju njegova vjernost obećanjima da će se pobrinuti za nas tad je predvidljiv jel tako ako kaže da će se pobrinut, evo Matej šest, onda će se pobrinut. A nepredvidljiv je što se naše vrijeme razlikuje od Božeg vremena. I možda neke naše želje i preferencije Bog hoće usklišati. I to će biti, ali u Bože vrijeme. Nekad mi hoćemo, ne instant. Imamo ovdje jedan odličan primjer e, i pročitat ću ga da ne bi nešto e, krivo rekao. Kad se drugi svjetski rat bližio svom kraju, savjetnici su se brinuli za mnogu siroćat. Organiz organizirali su kampove za njih i dobro ih hranili. Iako su se dobro brinuli za djecu, djeca su se loše osjećala i loše su spavala bila su nervozna i bojažljiva konačno je neki psiholog našao rješenje svako je dijete na počinak moglo ponijeti još jedan komad kruha djeca su dobivala koliko god im je bilo potrebno da se nasite ali bi onda na kraju dobivala još ta jedan komad ne za jelo nego za držanje u ruci ta je kriška kruha činila čuda Djeca su odlazila u krevet u saznanju da će i sutra, kad se probude, imati što za jest. Ta im je garancija davala miran i zadovoljan san. I to Bog čini nama. Evo još jedan primjer iz Evanđelja. Svi znate ona izvještaj kada četvorica, kada četvorica sa krova spuštaju onog petog ono kojeg treba izliječiti. Ispusta ga da Isusa i Isus ga ozdravi. A što kaže? Ustani, uzmi svoju postelju i idi. Nije mu rekao ustani i idi. Zašto? Zato što postelja predstavlja neku našu sigurnost. Pa čovjek je cijeli život sam bio u toj postelji. I Bog to zna. I Bog neće tražiti više nego što vi možete podnijeti. I zato on kaže, ustani, uzmi svoju postelju. Uzmi svoju sigurnost. Idi. Kasnije čovjek će sam shvatiti da mu ta poslija više nije potrebna. Da on hoda. Da vi hodate. I to je ta istina. Bog brine za nas. Kažem, opet razvajam. Potrebe i želje. Ali i želje su moguće. Samo u to vrijeme. A gdje mi ulažemo svoje snage? Odnosno, mi bi sve htjeli na mišiće, htjeli bi svojim snagama. A ja ću se poprinuti za svoju obitelj, govore muškarci. ja ću odraditi dva, tri posla, ja ću prihvatiti ovo. Žena će se ubiti rintajući negdje. Sve bi svojim snagama. Evo, zapitajte se. Mislim, ja sam ponekad takav isti. Ok, to su bila tri područja Božje odgovornosti. Znači, Bog je vlasnik, Bog vlada i Bog brine za nas. I to je njegova domena, to je njegov dio. I vjerujte, on će to ispuniti. Koliko god mi bili malovjerni u to možete biti 100% sigurni. On će svoj dio ispuniti kao vlasnik. Druga stavka u odnosu smo mi upravitelji koje su naše odgovornosti I imamo četiri točke ali naša odgovornost u tom upraviteljskom vlasničko upraviteljskom odnosu je da budemo vjerni i da budemo pouzdani to je ono što se traži od nas i konkretno u upravljanju materijalnog, upravljanju vremenitim dobrima da budemo vjerni i pouzdani Prvo, trebamo biti pouzdani kad su u pitanju sva naša dobra. Znači, ovdje je riječ o sveukupnom posjedu, o svih 100%, ne o 10%, što bi bila nekakva desetina. Koliko od nas na početku mjeseca, ok, ajde izdvojit ću desetinu, da ću on odlučio, ajde, budem tu i 10%. Bože, 90% mi ne diraj. dao sam ti trebamo biti pouzdani kad su u pitanju sva naša dobra svih sto posto zašto pa kako bi znali razborito trošiti provo kaže narod moj gine jer nema znanja nema znanja u ovom nema znanja u upravljanju novcem ne zna razborito trošiti i kad ne znamo razborito trošiti onda tu u većavamo naš pogrešan stav da je to naše vlasništvo. Drugo, drugo područje naše odgovornosti je da budemo pouzdani, biti pouzdani s onim što smo primili. I tu bih istaknuo prispodobu o talentima svi znate prispod o talentima. Gospoda kad je odlazio na put, ostavio je pet talenta jednom, dva talenta drugom i jedan talent trećem. I prva dva su udvostručila svoje talente. I Bog ih pohvaljuje. Pazite, pohvalio je i prvog koji je stekao, znači pet, koji je stekao novi pet i pohvalio je drugog koji je stekao nova dva sa ova dva. Nama je dano koliko nam je dano. I sa onim što imamo, raspolažimo pouzdano. Tu se vidi naša vjernost. Ne da gledamo koliko neko drugi ima. A vidi ovaj ima ovoliko. A vidi ovaj ovoliko. Često sam, često, ja mislim da često ovaj, ta misl nam padne na pamet. A kako on ima toliko, a ne, zna, ne moli toliko? Netko reče jednom prigodom, ne postavlja se pitanje, znam li što bih učinio s milijun eura da ih imam, mnogo je važnije što činim s onih deset eura koji imam u džepu. Uh, za malo. <laughs> ok. Treća. Treća odgovornost. Biti pouzdan u malim stvarima. U Lukinom evanđelju kaže Isus, tko je vjeran u najmanjem i u najvećem je vjeran, a tko je u najmanjem nepošten i u najvećem je nepošten. Ja ću vam reći još uz ovo, Male stvari su male stvari, ali vjernost u malom je nešto veliko. Iz svog osnovnog iskustva, tu vam mogu posvjedočiti da te male stvari jesu male stvari. Ali zaista tko je vjeran u malom, na kraju mu se povjeri veliko. Jer poslodavac, profesor, ili kogod vas prati, Vidjet će tu vašu karizmu, vidjet će da ste vi vjerni u tome. I to vam se isplati na kraju. Četvrta točka, ali četvrta odgovornost je biti pouzdan u upravljanju tuđim vlasništvom. E, koliko nas je tu, ha? Luka 16, isto dvanaest kaže I ako o tuđim ne bijaste vjerni, tko će li vam dati vaše? Tu mi odmah prvo sjela onaj vic. Koji auto ide najbolje po makadamu? Nije škoda. Službeni. Službeni auto, da, tuđe vlasništvo. koliko od nas zna malo pozajmit uredskog materijala <laughs> malo spajalica papira ne kažem da je to nešto veliko da je to veliki grijeh ali... biti pouzdan u upravljanju tuđim vlasništvom e sad ove četiri odgovornosti znači moramo biti pouzdani kad su u pitanju sva naša dobra bit pouzdan u onom što smo primili Bit pouzdan u malim stvarima i bit pouzdan u upravljanju tuđim vlasništvom dovodi nas do toga da pouzdanost gradi naš karakter. Zašto? Evo pročitati ću vam jedan odličan, jedan odličnu rečenicu iz knjige Novac, te, test rastakanja koja daje odgovor na to. Zašto pouzdanost ta pouzdanost gradi naš karakter? Kaže ovako, novac najrasprostranjenije od svih vremenitih dobara za sobom povlači vječne posljedice to se događa a da mi ne opazimo novac ljude obilježava onda kada ga primaju štede troše i o njemu polažu račune ovisno o tome kako, su, kako se upotrebljava novac postaje blagoslov ili prokletstvo za svoga posjednika ili će čovjek vladati nov, nad novcem, ili će novac vladati čovjekom. I ta pouza nas, koja gradi naš karakter, uvijek će nas dovesti u situaciju da mi vladamo novcem. Ne da novac vlada nama. Dva primjera iz naše države, to jest iz naše regije prvi primjer je plitvička jezera kao takva dok nisu postali nacionalni park ljudi nisu imali tamo puno novaca težak je život bio tamo kada su došli nacionalni park pa se otvorilo to sve novac je počeo teći malo tko je znao upravljati tim novcem ljudi su se izgubili možda nisu toliko i ti ljudi jer su oni navikli živjeti u oskudici pa ok došlo je nešto pa oni su spremani ta nova sa strane ali djeca njihova djeca to se davalo šakom i kapom ja znam dosta primjera gdje su zaglavili u alkoholu drogi različitim opijatima još dan danas nisu ispunjeni a drugi primjer malo južnije iz regije je Međugorje. Prije ukazanja, isto to. Nakon ukazanja vjerski turizam. Pouzdanost gradi naš karakter. Da se znamo oduprijeti tom duhu materializma. Da se znamo oduprijeti tom duhu pogleda. I da se znamo bogatiti u Bogu. Pitanje koje se postavilo u najavi je je li novac dobar ili loš? Kad smo kod toga, hoćemo li odgovoriti? Ne. Ne. Novac je neutralan, da. Znači, niti je dobar, niti je loš. Bitno je kako ga mi koristimo. A kako ćemo mi koristiti? Ovisi o našem karakteru. Kako izgradimo naš karakter? I na kraju, kod ovog podnaslova naše odgovornosti, biti pouzdan stvara zadovoljstvo. Znači, ako razlikujemo Božju odgovornost i našu odgovornost, te vjerno ispunjavamo ono što je naša odgovornost, na kraju možemo biti zadovoljni. Pazite samo, tu može doći do sotovskog privida. U smislu, neko će reći, ja jesam dobar upravitelj, dobro upravljam i učinit ću neku stvar za sebe, nešto ono, ne znam, ajde, sad ću reći, žene će, će će se sa nekakvim cipelama, a muškarci će kupiti tenesice. i mi mislimo dobro ovo ovaj je sad banalan primjer ima puno puno veće to puno viših ovaj, o, većih primjera od toga ali ajmo se držati na ovom banalom da ne prozovimo nekoga o, i mi mislimo da smo radeći puno radeći dobro to zaslužili za sebe kad smo zaslužili sad odmah poslat ću si to kupit ću nekad to može biti neprijateljava zamka gdje ako ste odredili nešto za sebe ako ste odredili nešto s roditeljima i dogovorili sa roditeljima da nećete sad uzimati to i to, i ste dogovorili sa ženom da nećete uzimati to i to, i vi to ipak napravite, zašto? Zato što ste zaslužili, kasnije to može unijeti nemir. Možete se posvađati zbog toga i doživjeti nekakav nesklad u vašem životu. I onak mislite, a samo sam si htio kupiti to. Zaslužio sam. Zaslužila sam. Evo moj jedan pozitivan primjer. O, kad sam se oženio, žena i ja smo živjeli u dva desetak kvadrata i odlučili smo da nećemo ići nigdje na, na nešto veće zbog toga jer smo htjeli štedjeti za nešto veće, odnosno za jednog dana našu vlastitu kuću. I tako došlo je prvo djete, došlo je drugo djete, i dalje smo ostali u tih 20 kvadrata. Zašto vam to govorim? Ok, više nisam, ali zašto vam to govorim? A dolazi treće pa zato. <laughs> Trenutna odgoda dovodi do većeg zadovoljstva kasnije. Bićete puno zadovoljniji ako nešto što vam se na prvu svidi, ali ponavljam, nije potreba, želja je preferencija, ako to prvo prezrete, znači mora vam se doći do te granice da vam se zgadi i onda to kupite osjećate puno veće zadovoljstvo Filipljani 4.9 devet kaže što ste naučili primili i čuli i vidjeli na meni to činite i bog mira bit će s vama e... No, još ukratko samo, ne preskočit ću ovaj jedan dio, ali evo, volio bi još samo malo da raščlanimo eh, pojam davanja. Davanje kao takvo. Eh, koje su prednosti davanja? Eh, naravno, svaki dar pomaže potrebitima, ali u Božem ekonomskom sustavu blagoslov koji doživljava darivatelj i koji daje iz ispravnih pobuda, Uh, Veći je nego blagoslov koji prima uh, sam jer milodar, odnosno primatelj tog dara. Jeste razumjeli? Blaženije je davati nego primati. Djela apostolska. Ono što vas vjerojatno zanima je koliko trebamo davati. Koliko vam srce želi. Kaže ovaj Bog voli vesela darivatelja. Tako da je, evo, moja preporuka neka je da desetina treba biti tek minimum. Pogotovo za Bože stvari. Tek minimum. Ali, na svakako treba se najprije u potpunosti predati Bogu i iskreno tražiti njegovu volju u tomu svemu. Kada trebamo davati, odnosno kako trebamo davati, pardon. Osobno, znači svako pono osob, da, da, treba davati redovito, da ne bi izgubili taj ciklus. Jer ima nas koji kažemo, a dobro, stavit ću sa strane pa ću dati to. Ja vam kažem, sto izgubite se u računici nakon mjesec i pol. I trebamo davit, davati što smo ranije odvojili. A kako ćemo, ne znamo koliko smo ranije odvojili, ako je to negdje, aha, ajde, pocuknut ću samo za ovo, pa ajde, još ovo, pa... I tako ovdje ta desetina koju smo navodno spremili. I trebamo davati razmišljajući. Razmišljajući koliko treba davati. Kome treba davati? Pa, tu možemo staviti obitelj, našu zajednicu, misije, službe, siromašne. Znači, kako god je gospodnja volja, i ako smo mi u Bogu i bogatimo se u Bogu, znaćemo na koju adresu treba postati ili kome treba dati taj novac. I tu bih volio izdvojiti i ovo će biti jedno moje osobno e, razmišljanje, iako ću se poslužiti biblijskim citatima. Gledajte, prva Timoteju kaže, starješine koji su dobri predstojnici, dostojni su dvostruke časti, pone prije oni koji se trude oko riječi i poučavanja. I Galačani 6.6 kaže, koji se uči riječi, to ste svi vi, neka sva dobra dijeli sa svojim učiteljem. malo sam osnovan ovdje, zato što neki smatraju da vrijeme stvaranja pouke je malo. Neki smatraju da, ne znam, jel, kažem, Matija ili Mišo ili neko god ovdje poučava riječ, misli da to napravi ovako. Za to treba vremena. Znate onu staru poslovicu? Vrijeme je... Vrijeme je novac. Ali neću završiti s tim. Neću završiti s tim. Završit ću sa Filipljani 4.9. Što ste naučili i primili i čuli i vidjeli na meni, to činite i Bog mira bit će s vama. Hvala lijepa, lako noć.